Ćemo u današnjoj temi pričati, biti će interesantna poveznica nastanka raka i samoga spavanja. Ajde molim vas lijepo saslušajte mi ovu današnju emisiju, jako je bitna generalno i zdravlja i o ovom današnjem što ću vam pričati jako mali broj osoba uopće razmišlja, a ima značajan utjecaj na kvalitetu našega života, a čak specijalno može utjecati i na razvijanje samih tumorskih masa u našem tijelu, u našem organizmu. Da vam počeo ovu priču pričati malo podrobnije, moram vam se vratiti u prošlost, u davna vremena, tisućama i tisućama godina unatrag. Mi kao čovječanstvo imamo jako veliku evoluciju tisućama, milionima godina. I naše tijelo i naš organizam je većinu našega života, u onim davnim prošlim vremenima, skoro 50% vremena smo provodili u mraku. Dakle, nije bilo svjetla, nije bilo žarulja, nije bilo ničega i kada bi prošao jedan dan u jednom 24-satnom periodu, ostatak vremena mi bi u ona davna vremena proveli u potpunosti u samome mraku. I posljedica svega toga normalno da su osobe puno više i puno duže spavale. I sad kad se vratimo još malo bližu prošlost, što znači nekoliko tisuća godina unatrag, mi smo tek onda izumili ili kao čovječanstvo napravili same svijeće koje smo mogli kasnije koristiti u prostorijama, gdje smo mi onda iz te perspektive onaj dio noći i mraka malo smanjivali iz te perspektive i imali smo možda nekakav koji sat ili nešto manje vremena spavanja generalno u našem čovječanstvu. I sad se vraćam još jedan dio u prošlosti unatrag, otprilike tek 100 godina u prošlosti mi smo izumili lampu, dakle konkretno samu žarulju. I tu je značajno došlo do preokreta onog nečega što smo mi tisućama godina kao naše tijelo i naš organizam razvijali se i ajmo tako reći usavršavali naš mehanizam. I sad u ovo današnja moderna vremena, što se događa? Mi smo izuzetno izloženi svim mogućim, ne samo svjetlima nego stimuliranjima našega mozga, a specijalno da spavamo sve manje i manje. I ono što sva istraživanja pokazuju, čak unazad 20 do 30 godina mi spavamo 2 sata manje nego ikada u prošlosti, a kamoli ona davna vremena. I što se u tom međuvremenu dogodilo, a vezano je značajno za sam nastanak tumora i tumorskih masa, ono što bih vam htio reći u najkraćem mogućem, za najkraće moguće razumijevanje. Dakle, bila su istraživanja, specijalno su bila istraživanja vezana uz rak dojke i rak debeloga crijeva. I ono što su dogodili, istraživači su počeli primjećivati značajan učinak nečega što se naziva melatonin na sam razvoj tumorskih masa. A što konkretno znači melatonin? Melatonin znači da je to jedan hormon koji izlučuje specijalno jedan dio našega mozga koji se naziva epifiza, koji se nalazi negdje između lijeve i desne polutke našega samoga mozga. I epifiza je ta odgovorna kada radi adekvatno da ona stimulira proizvodnju melatonina i da mi posljedica svega toga prije svega se čim prije uspavljujemo u našem jednom danu. I što smo mi napravili svih ovih godina gledajući mobitele, televizore, internete, kontinuirano smo pod tim razinom stresa, naša epifiza je počela sve manje i manje raditi i raditi zapravo potpuno pogrešno nego što se događalo tisućama, rekli smo milionima godina unatrag. I u međuvremenu posljedica svega toga, recimo veliki broj ovih tumora i rakova ili kako god se već nazivaju, ovih jako teških bolesti, mi u prošlosti uopće nismo poznavali. I kako to da zadnjih desetljeća je to enormno narastao, postotak i broj osoba koje razvijaju tumorske mase, to je velika i široka rasprava, o njima sam puno puta pričao na mom kanalu, pa molim vas sve ove informacije potražite na mom YouTube kanalu. Međutim, htio bih vam za danas reći ovu interesantnu poveznicu manjeg spavanja i većeg razvijanja samoga raka. Jer ono što se događa, rekao sam vam, epifiza ne radi kako treba u ovom našem modernom načinu života. Mi izlučujemo sve manje i manje melatonina i mi sve kraće i lošije spavamo. I za lakše razumijevanje reći ćemo kada melatonin je na visokoj razini, a on najčešće bude po noći, specijalno između 2 i 5 sati ujutro, tumorske mase za lakše razumijevanje isto tako spavaju. Ako ste me sad shvatili, kada je melatonin povećan,
dakle same tumorske mase najvjerojatnije uopće ne rastu, dok s druge strane mi čim smo budniji, bude se i razvijenje samih, ajmo tako reći, tumorskih mase. I to je ona jako interesantna situacija što ja vjerujem da će biti puno više istraživanja, ali definitivno istraživanja ukazuju da ovo itekako bitnu poveznicu imamo iz ove perspektive. Zato sam rekao puno puta, dakle spavanje je isto jedan od onih najbitnijih i najključnijih razloga kako ćemo mi dugo i kvalitetno živjeti. Pa čak iz perspektive nastanka, dakle, samoga raka. Jer su bile, rekao sam, interesantne studije, specijalno su se radile studije na ženama koje su slijepe i koje na kraju krajeva su razvijale rak dojke. I na kraju krajeva se ispostavilo da više od 50%, dakle zapravo više od 50% žena koje su bile slijepe, kod njih se kontinuirano izlučuje taj melatonin, zapravo imaju daleko manju šansu od nastanka samoga raka. Dok s druge strane istraživanja su ukazivala i pokazivala na osobe koje jako loše spavaju, pa su istraživali osobe koje rade noćne smjene, kojima je tek poremećen onaj cirkadijski ritam i tek je njima poremećena epifiza i proizvodnja melatonina, oni su značajno više imali postotak nastanka samoga raka dojke, a tako i za rak debelog crijeva i generalno ja mislim da tu imam veliku šansu i generalno za razvijenje samih tumorskih masa. Ajde molim vas, ja sam na svom YouTube kanalu. Toliko sam se trudio, ne znam, imate stotine video zapisa kako ćete adekvatno spavati, kako ćete na prirodan način liječiti stres i slično, ne bi li vi adekvatno i normalno spavali. 7 sati po noći adekvatnog spavanja, dubokog spavanja nas oporavlja, pa da možemo čak i od ovih tumorskih masa se bolje adekvatnije boriti, a kamoli od svih onih bolesti. Ajde molim vas, vodite računa o ovome. A svi moji dragi gledatelji preko društvenih mreža, samo ovdje dole ispod video zapisa, kliknete ikonu pretplati me i to je to.